Bilo bi neobično i možda bi bio predmet rasprave da ima protukandidata. To je mnogo rijeđe praksa. Jednom smo vidjeli taj pokušaj i znamo kako je završio. Bez unutarstranačke demokracije nema ni autentične demokracije u društvu, jer ljudi uopće nisu, s obzirom na naš izborni sustav, u stanju birati kada jednom dobiju liste među onima koji su najkvalitetniji, nego samo među onima koji su poslušnički stavljeni na određena mjesta. I to je posljedica nedostatka unutarstranačke demokracije. Prvo dolazi šef, jedan oblik autoritarnog vladanja, a onda šef, s obzirom na svoje poslušnike, određuje sve one ljude o kojima će ljudi uopće moći demokratski odlučivati. Kad smo išli od HDZ-a izbora, kao osoba koja nije otklonila mogućnost da krene predsjedničku utrku, kako doživljavate potrebu HDZ-a za njihovim kandidatom? Koliko očekujete da će biti uspješna? Malo prije Sanda Benčić kaže da imena poput Gavrana njoj sugeriraju da HDZ ne misle ozbiljno. Ne bih nikoga prozivala prije nego što je odlučio biti kandidat, jer moguće da je riječ samo o probnim balonima. Što se tiče same podrage, jasno je da HDZ nema rješenje i da nema kvalitetnog kandidata i da se može postaviti pitanje želi li uopće dobiti te izbore. Međutim, to nije moj problem, to je ono s čime se oni moraju nositi. Vidi se da i druge stranke koje još nisu izašle sa svojim kandidatima također ne misle ozbiljno oko predsjedničkih izbora. Sama sam rekla javno i vrlo transparentno da ukoliko osiguram logistiku da ću se i kandidirati i time sam pokazala na vrijeme da ove izbore shvaćam izrazito ozbiljno i da smatram da je funkcija predsjednika bitna u hrvatskom društvu. Nažalost, ostali politički akteri za to nisu zainteresirani, međutim, to je naravno njihov problem. A HDZ, vidimo svi i svima je jasno, nema rješenje. Ali to je naravno opet pitanje koje smo i prethodno dotaknuli, tiče se unutar stranačke demokracije, tiče se načina vođenja stranke i činjenice da, nažalost, jedna loša selekcija u politici prevladava. Onaj tko ima moć ne želi dopustiti ikome tko je dovoljno kvalitetan da mu se po toj moći uopće približi, pa imamo loše kadrove i po ministarstvima i svugdje drugdje i samo jednu osobu koja u HDZ-u utjelovljuje apsolutnu moć, a to je Andrej Plenković.